Vjernici hrle u samostanu Misuriju zbog tijela upatice koja je vidjela Isusa. Nije se raspalo već 4 godine. Mnogi misle da je to Božji znak i da bi trebala postati svetica. Stotina Amerikanaca pohrlilo je u gradić u američkoj saveznoj državi Misuri gdje se nalazi tijelo časne sestre koje navodno već 4 godine ne pokazuje znakove raspadanja. Pokojnica je sestra Wilhelmina Lancaster, osnivačica malog samostana u gradu Goveru, na sat vožnje od Kansas City-a. Preminula je 2019. godine, kako prenosi The Guardian. No kad su je prije 10 dana ekshumirali kako bi njene posmrtne ostatke prebacili na posljednje počivalište u kapelici samostana, vidjeli su da je tijelo praktički posve očuvano. Grobari su nam rekli da u lijesu možemo očekivati samo kosti, s obzirom na to da smo tijelo sestre Wilhelmine pokopali bez da smo ga prethodno balzamirali. Osim toga, pokopali smo je u jednostavnom drvenom lijesu, rekla je jedna od sestara. Na tijelu časne sestre, nakon što su je iskopali, pronašli su tanak sloj plijesni, no tijelo i odora nisu se raspali. Katolici vjeruju da su takva tijela neiskvarena te znak svetosti. Nitko nije pokrenuo postupak da časna postane svetica, napomenuje u izjavi tamošnji biskup Johnstone. Više od 100 tijela do sad je pronađeno u takvom stanju, kako prenosi katolička novinska agencija, no časna sestra Lancaster je među njima prva crnkinja. Stručnjaci vjeruju da ovakvi slučajevi nisu toliko neuobičajeni, čak i ako takva tijela pokojnika nisu balzamirana. Očekujemo da bi trebalo proći oko 5 godina da tijelo postane kostur, rekao je Nicolas Pasalacqua, profesor i direktor forenzičke antropologije na Sveučilištu Zapadne Kalifornije. Za ovo tijelo koje je pokopano u lijesu nije ništa čudno što su posmrtni ostaci jako dobro očuvani nakon samo 4 godine, rekao je. No stanovnici to smatraju Božjim znakom da bi ona trebala postati svetica, te su pohrlili vidjeti tijelo. Otkako se vijest o ovom događaju proširila, pojavile su se i vijesti koje dalje aludiraju na njenu posebnost i svetost. Pa tako katolička agencija piše da je časna sestra sa samo 9 godina ugledala Isusa koji ju je pozvao da postane njegova službenica. Tijelo časne sestre će staviti u stakleni izložbeni prostor kako bi ga vjernici mogli nastaviti posjećivati.